kako smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori. Znate kako, ovdje na Koniku teško da neko obraća ovim djecama pažnju. Neki primaju socijalnu pomoć, neki ne primaju. Sad je nešto bolje od kad smo dobili stanove. Drva nema, prizemlje ko živi je hladno. Ne radim niđe ono što nađem po kontinjerima, od toga živim. Ja se nadam da će u buduće bolje biti i nadam se da će neke institucije preuzeti nešto da nam bolje bude, neki park ili šta ja znam, neko šetalište, nešto gdje se mogu djeca ulici igrati, a ne ovdje po ulicama. Ja nemam, ne primam nikakav socijalni, ali nekako sam uspio da završim da bi primio za djecu narodnu kuhinu. Ne daju baš kako ono što bi trebalo. Za nas 12 u kuću daju za 5. Pa hoće li sad to 10 djece jesti ili i ja i supruga.